Naša prva gošća Jasmina Vraneš, voditeljica službe za kliničku mikrobiologiju Nastavnog zavoda za javno zdravstvo dr. Andrej Štampar i predsjednica Hrvatskog društva za kliničku mikrobiologiju Hrvatskog liječničkog zbora. Dobar dan i dobrodošli u Newsroom. Dobar dan, hvala. U ovih posljednjih sada nekoliko dana, tjedana, pričamo o Omikronu. Je li vas iznenadilo što se ta varijanta uopće pojavila? Nije nas iznenadila. Očekujemo i daljnju evoluciju virusa, očekujemo i daljnje mutacije. To virusi rade. Ovaj virus također, vidjeli smo već puno varijanti koji izazivaju zabrinutost. Samo odista, kad pogledate koliko je mutacija sad u ovoj varijanti, više od dva puta no što je u ovoj delta varijanti. Brojne mutacije, toliko veliki broj nismo možda očekivali, ali daljnju evoluciju virusa svakako očekujemo. Mislite li da će sada, vidimo sada zapravo prilično zabrinjavajuće ove informacije koje dolaze iz Velike Britanije, gdje se taj virus jako širi, naravno ne sad razmišljaju o uvođenju nekih dodatnih mjera. Koliko znamo o samom stupnju zaraznosti toga? Koliko je on zarazan i što uzrokuje kod ljudi? Nekako s njegovom pojavom 25.11. smo mislili možda nije baš hiperinfektivan ili je negdje tu kao delta, premda su vrlo brzo podaci iz Južnoafričke republike govorili da je više od dva puta zarazniji od delta varijante. I sad se to vidi i u Velikoj Britaniji. Mora se vidjeti u drugoj populaciji, u cijepljenoj populaciji, kako će se virus ponašati. Nažalost, on je odista hiperinfektivan, snažno, brzo dolazi na bazi od, udvostručuje se broj inficiranih svaki drugi dan, a sad to ide sve više eksponencijalno gore. Vrlo je infektivan i očekuje se da će se širiti naravno i dalje. Kad usporedimo s onim prijašnjim varijantama, onaj ishodišni soj, wuhanski soj, usporedite recimo s alfom koja je dominirala kod nas proljetos u onom trećem valu i sad pogledate da je ta alfa bila 50% infektivnija od wuhanskog soja, pa je delta bila 40% infektivnija od alfe, a sad vidimo da je od delte 2-3 puta infektivniji omikron. Što hoćete reći, snažno onda nadire, da, strašno se širi. Da nas čeka neki onda super virus kao kraj ove pandemije ili... Nije do kraja. On će sad odista se proširiti po Europi. Očito je ušao u mnoge zemlje. Kod nas su vrlo mali broj ljudi zaraženo, ali čim počne tako u susjednim zemljama dominirati, morat će ući u našu zemlju što god. Naravno, mi ćemo nastojati da spriječimo taj ulazak, ali zbog njegove velike infektivnosti za očekivati je njegovo širenje u Europi u narednim mjesecima, a već sad je izaziva izuzetnu zabrinutost u Velikoj Britaniji i već sad potiskuje deltu i već će se vidjeti da je negdje u, recimo u Londonu, 50% delta, 50% ova hiperinfektivna nova varijanta, strašno je zarazan, jako je infektivan. Da. Što se tiče, sada ste spominjali Veliku Britaniju, međutim, kada se taj virus pojavio u Južnoafričkoj republici, nekako je zahvatio, što je naravno populacija tamo mlađa, bili su više zapravo slučajevi mlađih od 35 godina. Treba li Evropa zbog svog starijeg stanovništva biti zapravo još na oprezu, odnosno zabrinutija, jer vidimo prema podacima iz Južnoafričke republike da su tamo simptomi kod tih mlađih ljudi ipak bili nešto blaži. Da, vezano na to i vaše prethodno pitanje. Znači, jedna stvar je infektivnost virusa, kako se on brzo širi, njegov fitness, to kažemo i kao za ljude fitness, koja je njegova sposobnost zaražavanja i širenja u populaciji, a jedno je patogenost i virulencija. To su sasvim dve odvojene stvari. Znači, ako je virus virulentniji, on izaziva težu kliničku sliku, teške posljedice, puni bolnice, izaziva vrlo visoku smrtnost. Ne mora biti, te mutacije ne moraju rezultirati većom virulencijom. Mogu rezultirati i znatno smanjenom virulencijom, što se onda ljudi nadaju. Ako se tako usavršio, ipak je, vidimo, hiperinfektivan, pa se nadamo da će izazivati vrlo blage kliničke slike. Ali to suditi za sad je prerano, jer vi sami velite, ako on cirkulira među mlađom populacijom, zdravom populacijom, imunokompetentnom,
To je kao kod nas ono za vrijeme ljeta među mladima, pa je sve blago, pa sad vidimo isti su simptomi kao neka prehlada, možda malo gubitak isto okusa, njuha, ali kad imamo širenje u starijoj populaciji, u populaciji sa komorbiditetom, vidimo i sad u Velikoj Britaniji da je prvi umro pacijent zaražen omikron varijantom, da ulaze u bolnice. Nije isto mlada i zdrava populacija i kad se virus širi, ja ne vjerujem da će tu biti razlike, on neće sebe uništiti, on nije postao puno blaži. To bi se desilo možda za 100, možda za 50 godina. Ali ovako kratko, ne možemo očekivati to mi zovemo u mikrobiologiji balansirana patogenost, da to napravi za nas, jel? Da se proberu jedinke koje su genetski snažnije, a da patogen, u ovom slučaju virus, jako oslabi vremenom i onda da to više nije problem. Mi se itekako borimo, ne čekamo 50 ili 100 godina kao i kod HIV-a, nego imamo prevenciju, cijepljenje, imamo i terapiju, imamo razne mogućnosti da utječemo na ovaj tijek pandemije i da se ona okonče što prije. Dobro, sada ste spominjali ove neke simptome, da li se omikron varijanta po simptomima bitno razlikuje, ima li tu nešto možda što se do sad već saznalo da je specifično, da ljudi mogu posumnjati da su upravo zaraženi omikron? Ne, po simptomima to ne bi tako išlo, iako kažem, u većinom su se do sad zabilježile relativno blaže kliničke slike, jer je takva populacija bila uglavnom većinski zaražena. Ali ljudi mogu posumnjati ako su bili u kontaktu s nekim ko je došao iz krajeva, iz zemalja gdje ima puno te omikron varijante. Ako mi primatimo neka neobična grupiranja, sad kad padne delta odjednom puno ima, ili ako netko ima reinfekciju pa drugi, treći puta, vjerojatno je onda nekakva varijanta. Znači, ipak sad u ovom trenutku mi imamo te epidemiološke indikacije koje nam govore kad trebamo sumnjati da je omikron. Ne bi ja to rekla da to možemo ikako po simptomima. Simptomi su respiratorna infekcija i ovisno o tome uvijek je važno kakav je virus, ali i što je s nama. To je jedan živi odnos. Ako smo mi imunološki oslabljeni, taj imunološki sustav, on ima garanciju 25 godina. Nije tako se mislilo da ćemo mi živjeti 100 godina, a htjeli bi i još dulje. Jel? On sve popravi i sve sredi 25 godina, ali onda kasnije mu je sve teže i teže. Znači, vrlo stare osobe, transplantirane osobe na različiti način, imunokompromitirane osobe, oni koji imaju razne druge bolesti, komorbiditet, kod njih će biti, nažalost, i ovdje teža klinička slika. E sada, tu imamo nekoliko skupina građana s različitim varijantama. Imamo ljude koji su preboljali pa su se cijepili s ove dvije doze. Imamo ljude koji su se najprije cijepili, svejedno i unatoč dvijema dozama su se zarazili. U međuvremenu su i oni preboljali COVID-19 i imamo, naravno, osobe koje razmišljaju da li bi se trebali cijepiti jer su eto preboljali, vjeruju u prirodni imunitet. Što se tiče ove booster doze, kome biste vi se preporučili? Malo je to isto zbunjujuća su informacije što činiti, pogotovo za ljude koji su i preboljeli i cijepili se dva puta. Pa treba se boosterirati, stariji od 18 godina, već nakon 3 mjeseca. Posebno što se taj virus tako mijenja, vidite da je sad booster neophodan. Dvije doze ne štite od omikron varijante, to je tako jasno, ali booster te zaštiti u 75% slučajeva. Mnogima su već protutijela značajno opala i to što je se netko cijepio s dvije doze prije godinu dana nije zaštita od omikrona, nažalost. Treba se boosterirati. A ako je netko prebolio pa se nije ni cijepio, neka se cijepi. Cijepljenjem dobivamo puno veću širinu protutijela, puno različitih protutijela koja će nas onda bolje štititi, jer su sad cijepljenjem usmjerena na taj spike, a ovo preboljenjem imamo čitavu širinu. To je dobro i te osobe koje su se i cijepile i preboljile, one će znatno lakše se oduprijeti ovoj hiperinfektivnoj varijanti. Treba se boosterirati.
Bez obzira na to, vidjeli smo ministra zdravstva su jučer to pitali, hoće li on primiti tu booster dozu, pa je rekao da spomenuje zapravo to mjerenje antitijela koje su u njegovom slučaju još uvijek visoka, ali to opet isto malo zbunjuje sad ljude. Dakle, što se tiče propitivanja rađena ovih testova antitijela, naše nekakve imunosti u tom segmentu, je li to neka korisna informacija, trebaju li ljudi to uopće raditi? Ne, ne bi trebali. Nitko ne bi trebao se onda voditi hoće li se cijepiti ili ne nalazom protutijela. To nije tako niti zamišljeno. Niti ova protutijela koja mi sad mjerimo na ove dosadašnje varijante virusa, sad se virus izmijenio. Pitanje je koliko ta protutijela sad štita, očito ne baš najbolje. Pa onda ako ti izmjeriš ovim našim dosadašnjim testovima da imaš puno protutijela za deltu, to sad neće tako biti baš učinkovito u obrani od omikrona. Mm-hmm. Naravno, sad postavlja se pitanje, došlo je do tog jednog vala razočarenja prema cijepivima jer se eto uspostavilo, evo ljudi su se cijepili dva puta, svejedno su možda se zarazili u međuvremenu sa COVID-19. Kada možemo očekivati ta modificirana cijepiva? Vidimo da sve, zapravo cijela farmaceutska industrija je uprijela te svoje snage i u obrani od one prve varijante i brzinom na koju su cijepiva u konačnici došla na tržište. Što je s ovim modificiranim varijantama? Obzirom da su svi spremni i već su bili i prije kad smo vidjeli koliko se virus mijenja i kad su zabilježene te varijante od posebnog interesa i varijante koje izazivaju zabrinutost, već su bili svi spremni za proizvodnju modificiranog cijepiva i već su više prototipovi su već bili izrađeni, pa opet nismo imali modifikaciju cijepiva. Sad se vidi da bi ovaj booster mogao 75% zaštititi ljude od svih težih oblika infekcije i od hospitalizacije, ali kako se generiraju novi podaci, moguće je. Svi su spremni, svi proizvođači mogu, koga su god do sada pitali, svi mogu negdje 100 dana, 3 mjeseca im treba da modificiraju ova postojeća cjepiva ako bude potrebno. Što je sa lijekovima? Vidjeli smo da postoji tri vrste do sada. Hrvatska je se opredijelila za jedan od tih lijekova. Kome su oni namijenjeni i jesu li opće lijekovi nekakva budućnost? Da, to su sad novosti. Imamo i dva baš antivirusna lijeka koje specifično djeluju na ovaj virus i to će znatno doprinijeti, ali sve skupa to mora zajedno ići k tome da se za jednu godinu dana eliminira pandemija. Ja ne kažem da će taj virus nestati, ali sad, zahvaljujući tome što imamo ne sad samo monoklonska protutijela koje dajemo osobama koje imaju komorbiditet, nego imamo sad i antivirusne lijekove koji djeluju na sam virus, na njegovu replikaciju. Znači, to nam je novo oruđe, imamo odlična cjepiva i imamo mjere koje će doprinijeti da se ipak ova pandemija nekako dovede kraju. Samo, nažalost, ne mislim baš da je ovaj omikron zadnja varijanta. Virus evoluira dalje, mi to presporo cijepimo, ne mislim pritom Hrvatska, cijela Europa, Amerika. Mi puštamo virus da evoluira, da se brani, jer zamislite kad ga napadate tako i lijekovima i dajete monoklonska protutijela, osobe koje su imunološki oštećene, ne mogu se dugo riješiti virusa, neke i 6 mjeseci. I u njihovom organizmu onda taj virus, misli se, mutira. Oni su, znači, dok djeca se riješe virusa, za čas, dan, dva, tri, nekad ni ne ulovimo PCR-om koliko to burno ide kod njih. Imao jedan dan temperaturu, za 2 dana ni PCR-om više ne možeš uloviti. Ove osobe koje su tako oštećenog imunološkog sustava imaju jako dugotrajnu infekciju i virus se stalno mijenja. Da to ide onako brzo, kao u Japanu, da mi za 3 mjeseca sve cijepimo masovno, da mu ne damo šansu, to je super. Ali ovako kad to ide polako, neki su za, neki protiv, pa jedan val, pa dobro, pa onda drugi val. Virus će se uvijek izmijeniti i doći opet neka nova varijanta, ali postepeno će ići ona u fade out. Ipak da, što preboljenjima, ipak i što cijepimo. Gospođo Vraniš, hvala vam puno na svim ovim pojašnjenjima i gostovanju u Newsroom. Hvala vam.